Dobar dan, počinju vijesti Vinkovačke televizije. Na današnji dan 1991. godine počela je bitka za Vukovar, okarakterizirana kao najveća i najkrvavija bitka u Domovinskom ratu. U subotu 24. kolovoza 1991. Luka Andrijanić oborio je avion JNA iznad Borova sela, koji je napadao položaj hrvatskih snaga na silosu Đergaj. Sljedećeg dana, 25. kolovoza 1991. jedno oklopno vozilo JNA naišlo je na miniranu barikadu u gradu, koja se nalazila na prijelazu iz Borova naselja u Borovo selo. Nakon toga su pripadnici JNA iz vojarne u Vukovaru i postava u Borovu selu zajedno s pripadnicima srpskih paravojnih postrojbi iz okolnih sela krenuli u napad na Borovo naselje i grad Vukovar. Od današnjeg dana te ratne 91. JNA je uz pomoć srpskih paravojnih snaga 87 dana držala u opsadi hrvatski grad Vukovar. Nakon 87 dana nesrpsko stanovništvo, oko 22.000 ljudi, protjerano je iz grada, a više od 6.000 Vukovaraca odvedeno je u brojne logore u Srbiji, gdje su pretrpjeli teška zlostavljana, a mnogi se nikada nisu vratili. Djelatnici carinske ispostave Bajakovo sinoć su nešto prije ponoći u tegljaču hladnjači čeških registarskih oznaka pronašli skrivenih 16 paleta cigareta. O tome su danas izvijestili medije, iskoristivši prigodu pohvaliti se i za još jednu uspješnu akciju. Naime, samo 10 dana ranije hrvatski su carinici u teretnom vozilu turskih registarskih oznaka pronašli odjevne predmete i obuću u vrijednosti od oko 60.000 eura. Što se tiče zapljenjenih cigareta, one su pronađene u tovarnom prostoru. U količini od 20.139 šteka, najčešće je bila prisutna Gold Classic cigareta. Vrijednost tih cigareta se procjenjuje na 2 miliona, precizno 2 miliona 13.900 kuna. Skrivajući se iza lažnih profila dječaka na Facebooku, 44-godišnji muškarac, časnik Hrvatske vojske, mjesecima je vrebao maloljetne djevojčice i slao im svoje erotske fotografije. Ispostavilo se da je birao one od 10 i 11 godina i to iz Vinkovačkog i Osječkog doma za odgoj djece i mladeži, misleći kako je poslije priznao da ih lako može nagovoriti na svašta. Početkom lipnja ove godine policijski službenici Policijske uprave Vukovarsko-srijemske dovršili kriminalističko istraživanje nad 44-godišnjim Vinkovčaninom, što je rezultiralo podnošenjem kaznene prijave Općinskom državnom odvjetništvu za mladež u Vukovaru radi počinjenog kaznenog djela upoznavanje djece s pornografijom. Svečanim otvorenjem na terasi Agencije za vodne putove otvoren je jubilarni 5. Vukovar Film Festival, festival podunavskih zemalja. Ljubitelji filma moći će pogledati ukupno 38 filmskih projekcija, a neki od njih bit će nagrađeni odlukom stručnog povjerenstva. Najavljen je i do sada najbogatiji zabavni program, tako da će tijekom festivala biti organizirana 4 koncerta, među kojima je i Damira Urbana večeras te Kubizma 28. kolovoza. Organizatori najavljuju da će festival ugostiti preko 60 osoba iz filmskog svijeta, a na sinoćnjem otvorenju dodijeljeno je i posebno priznanje direktoru festivala Igoru Rakoniću. Čestitke gradu što to prati stalno, našem domaćinu i Igoru i ekipi cijeloj koju on okupio oko sebe. A mogu reći da je bio vjerojatno i vizionar, jer mi danas imamo Dunavsku strategiju koja je donešena ove godine za Dunavske zemlje, a on je to činio, povezivao s ovim festivalom Dunavske zemlje, Podunavske zemlje i prije 5 godina. Sport. U pretkolu Kupa Hrvatske oba vukovarsko-srijemska predstavnika upisala su pobjede. U Gunji je Jadran bio bolji od Zmaja iz Blata s otoka Korčule 4:3, a u isto vrijeme u Iloku je Fruškogorac pobjedio momčad Rudara 47 iz Ladanja Donjih 3:1. Prema izračunu bodova u Gunji će 21. rujna gostovati Hajduk, a u Iloku Cibalija. Što se tiče vremena, nastavlja se razdoblje vrućeg i sparnog vremena. I danas je tako izmjerena temperatura od 37 stupnjeva tijekom poslje podneva. Prognostičari kažu i sutra bez promjene. Ovim lijepim kadrovima završavamo vijesti. Hvala vam za pozornost i ostanite i dalje uz naš program.